Dakle, podsjetit ćemo se samo tek toliko za nekog ko je slučajno možda zaboravio, radi se o Plenkovićevoj ministrici, a neki su rekli i miljenici svojedobno. Ja bih to zapravo povezala i sa ovim slučajem sada da nam očito šef HEP-a ostaje na nekakvoj savjetničkoj poziciji, da lijepo je to komentirao vaš kolega Klarić u Telegramu, možda je i gospođa Žalac mogla dobiti neku savjetničku poziciju za softvere, pa da u vladu cijelo vrijeme savjetuje oko toga kakve softvere da kupi. Mislim da je to besramno i da pokazuje još jednom, ja ne znam koji put, da HDZ smatra da su javna sredstva njihova sredstva i kad se ta sredstva utroše neprimjereno, ne želi preuzeti odgovornost. Ako su i uhvaćeni prstima u pekmezu, onda tvrde da je to slučajno, da se to događa i tako dalje. Kao što vidimo na koncu konca s ovom aferom HEP-a, gdje na kraju mi ne znamo što, premijer nije dao ni jedan odgovor, kako je do toga došlo, mi ne znamo što se dogodilo, mi ne znamo kako je baš slučajno Pavao Vujnovac od toga najviše profitirao, ali zapravo poruka je to se svako može dogoditi, tako se to događa, eto da javni novac klizi u privatne džepove kad je HDZ na vlasti dosta redovito, a mi smo tu da to gledamo i komentiramo.